Dobro večer, poštovani gledatelji u mreži politike. O aktualnim temama, najviše s područja grada Zagreba, zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i vama i vašim gledateljima i gledateljicama. Evo, napokon smo se našli, prije dva tjedna sam koronu imao, pa smo morali odgoditi, ali evo, uspjeli smo to. Dobro, drago mi da ste vi ozdravili prije svega. Hvala lijepo, sve je u redu ovoga prošlo i evo, možemo bez kašljucanja nastaviti sa emisijom. I bez maske. I bez maske, tako je. Krenimo sa onim što se danas događalo, dakle, europska konferencija vezano za smanjivanje komunalnog otpada. Vi ste najavili da ćete do kraja mandata sagraditi vlastitu sortirnicu i kompostanu. Ima li grad Zagreb za to novca iz vlastitog proračuna ili će se tu koristiti europski novac? Koristit će se europski novac, ali prije svega, evo, malo da se osvrnem na tu konferenciju. Radi se o projektu gdje je grad Zagreb povukao 75 milijuna kuna iz EU sredstava i to za refundiranje troškova koji su nastali prije. Znači, uspjeli smo povući novac kao grad za novac koji je uložen u kupovinu novih vozila za odvojeno prikupljanje otpadom, posebice za biootpad, za nove spremnike koje smo platili za odvojeno prikupljanje otpada, te isto tako za novi informatički sustav. Znači, tih 75 milijuna kuna i grad je onda uložio još nekih 20 milijuna kuna iz proračuna, je sad refundirano na neki način gradu. I ono što se isto tako može vidjeti da u zadnjih nekoliko godina definitivno se znatno povećao udio odvojeno prikupljenog otpada, posebice kada je riječ o bio otpadu, ali i o nekim drugim frakcijama, papiru, metalu, staklu i tako dalje. Međutim, to je sad samo početak. I dalje, grad Zagreb ima dosta za nadoknaditi u odnosu na druge europske metropole kad govorimo o odvojenom prikupljenju otpadom, tako da ćemo uskladiti se sad sa novim zakonom o gospodarenju otpadom koji je usvojen u Saboru u srpnju i koji onda nalaže svim jedinicama lokalne samouprave da naprave nove odluke o usluzi odvoza komunalnog otpada i ovog odvojeno prikupljenog otpada. I onda u tom smislu će ići novi model naplate. A što se tiče ovih investicija, ono što znamo svi je da onaj otpad koji građani odvoje u svojim kućanstvima, primjerice metal, staklo, papir i plastika, mi dalje dobar dio tih suhih reciklanata plaćamo privatnim poduzećima da to uzme od grada. Znači, građani to odvoje i onda grad Zagreb plati oko 1500 kuna po toni privatnim poduzećima da to uzmu i obrade. Zato što nemamo vlastitu sortirnicu. Kad bi imali vlastitu sortirnicu, onda bi mogli sortirati taj odvojeno prikupljeni otpad. I hoće li ta sortirnica moći sve te kapacitete zbrinuti? Da, definitivno. Znači, ona je, ova trenutno sortirnica koja je projektirana na zemljištu Diokija, i to je, znači, projekt koji smo naslijedili, je za kapacitete čak, ona u dvije smjene može raditi na kapacitete od čak 120 tisuća tona odvojeno prikupljenih suhih reciklanata. Na kojoj lokaciji bi to moglo biti u Zagrebu? Dioki zemljište. Ona je tamo je projekt napravljen već ranije i ona je tako je upisana i u svim prostorno-planskim dokumentima i tu je već lokacijska dozvola zapravo finalizirana. I u tom smislu taj projekt može ići dalje, međutim, ono što je sad ključno da bi išao doista dalje jest financiranje. Grad Zagreb je negdje u mogućnosti financirati trećinu tog novca, međutim, dvije trećine bi trebali doći iz nacionalnog programa za oporavak i otpornost, znači iz EU fondova i nadamo se ono da će dio doći iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i onda bi doista sa takvom velikom sortirnicom mogli ići dalje. To bi bila doista sortirnica za nekoliko desetljeća, ona bi imala dovoljno velike kapacitete i ona je automatska, zapravo to znači da različitim tehnologijama bez puno radnika zapravo se sortira recimo plastika na različite vrste plastike i onda se takav još dodatno odvojen otpad u odnosu na one koje je odvojen u kućanstvima, može prodati u dobrom dijelu. Što je sa biološkim dijelom, da ne dođe do onog neželjenog smrada? Da, reći ću to. Znači, ovdje u sortirnici govorimo samo o suhim reciklantima. Tu nema biorazgradivog otpada, to jest nema bio otpada. Međutim, kažem, ono što je ključno je, što mi sada plaćamo to negdje oko 1500 kuna po toni, a ovako bi mogli ukupno sa svim troškovima i rada i svega bi trošak bio negdje oko 500 kuna po toni. Znači, mi bi trostruko smanjili troškove za obradu ovih suhih reciklanata. E sad, kad govorimo o bio otpadu,
tu isto tako, budući da Zagreb nema vlastitu kompostanu, ide u, isto tako ide privatnim poduzećima i isto plaćamo dosta visoku cijenu. I isto tako, zapravo, kada bi grad imao vlastitu kompostanu, bi mogli trostruko smanjiti troškove. I zato idemo u te investicije, i jednu i drugu. Što se tiče kompostane, ista stvar. Mislimo da bi negdje financirali oko 1/3 iz gradskog proračuna, a da bi ostatak financiralo se iz MPO-a i eventualno onda Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. U tom smislu smo imali razgovore sa Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja. I sad ćemo vidjeti, kad se raspiše natječaj, isto tako za MPO, da li ćemo ići dalje u tom smjeru. Ja se vjerujem da hoćemo. Ali u svakom slučaju, mi definitivno imamo za cilj do kraja ovog mandata imati izgrađenu i kompostanu i sortirnicu, ne vjerojatno na istim lokacijama, u vlasništvu grada Zagreba. Mm-hmm. Jer nitko ne želi otpad u svom dvorištu, to je najveći zapravo problem. Pa to jest problem i naravno, evo sad se i neki građani bune čak i protiv sortirnice koja nipošto ne smrdi i to je samo, to je zatvoreni objekt gdje se dodatno odvaja već odvojena plastika u kućanstvima ili papir ili što metal. Što je s Jakuševcem, gradonačelniče? Dakle, kako će situacija biti, odnosno kada je plan uopće zatvoriti? O tome se doista priča, pa neću reći godinama, desetljećima. Pa mislim, ništa se nije napravilo od ove infrastrukture druge. Znači, niti se radilo na centrima za ponovnu uporabu kako bi se smanjilo uopće nastanak otpada, niti na ovim sortirnicama i kompostanama, ali ono što je ključno jest da se nije radila infrastruktura za centre u koje bi išao miješani komunalni otpad. Znači, koliko god mi odvajali, uvijek ostaje neki dio kao miješani komunalni otpad. Ideja je da to bude što manji udio. Mi sada, nažalost, mi sada u ovoj kanti koja ode na odlagalište u miješanom komunalnom otpadu, više od pola, zapravo može čak i 2/3 sadržaja te kante je i dalje zapravo reciklabilni otpad. Znači, bilo da je on bio otpad, bilo da je riječ o suhim reciklantima. Znači, dalje puno zapravo i dalje ne odvajamo u dobroj mjeri. Je teško reći zapravo koje bi godine moglo doći do zatvaranja. Ne. Mislim, ono što je problem je da ti centri za gospodarenje otpadom, oni sad će ići u neku reviziju. Isto tako sad su upitni iz kojih zapravo izvora bi se mogli financirati. Trebali su se financirati iz EU sredstava, međutim, to je sad postalo upitno da li će to biti slučaj, onda će to morati nekako u suradnji sa državom se financirati, a onda naravno i pitanje tehnologije i lokacije. Međutim, to ostaje ko uz ove sve druge infrastrukturne projekte, to je glavni problem da bi se mogao zatvoriti odlagalište Jakuševac. Znači, govorimo sada o velikom ulaganju koje slijedi uzbunjavanje. Pa da, to su stotine milijuna kuna. Znači li to, znači i poskupljenje usluga odvoza smeća građanima? Pa rekao sam već da što se tiče sortirnice i što se tiče kompostane, ideja jest da zapravo njihovom izgradnjom smanjujemo troškove koje trenutno imamo, a da 2/3 investicije ne uzmemo iz EU sredstava i uz pomoć države, tako da samo 1/3 financiramo iz gradskog proračuna. Međutim, ono što je isto tako činjenica jest da novi zakon nas obvezuje na novu odluku o otpadu koju smo dužni donijeti, čini mi se, do krajnje siječnja. Kao gradska skupština je mora donijeti takvu odluku. Mi je predlažemo iz gradske uprave i u svakom slučaju ići će drugačiji model naplate na način da će se naplaćivati prema količini odloženog miješanog komunalnog otpada. Kako bi to funkcioniralo u praksi? Znači, tko bi uopće pratio tu količinu i naplaćivao? A postoje skuplji i jeftiniji modeli. I upravo, evo, baš sam došao sa sastanka radne skupine za otpad gdje smo razmatrali te različite modele. Ne bi sad otkrivao još to, ići će odluka u javno savjetovanje i dalje nismo se odlučili još za koji ćemo model ići. Vidim da neki gradovi veći idu u najjednostavniji model, a to je da se zapravo cijeli spremnik gleda. Znači, ono što je naravno uvijek problem su više stambene zgrade. U kućama obiteljskim je lako, jer ono što je spremnik i onda po volumenu tog spremnika, po broju odvoza otpada, se jasno izračuna koliko se zapravo
miješanog komunalnog otpada odvezli. Mm-hmm. A, jer to je ideja. Ideja je da se naplaćuje prvenstveno miješani komunalni otpad i njegov odvoz, a da se ne naplaćuje ili malo naplaćuje odvoz ovih drugih, onoga što je odvojeno, prikupljeni otpad, kako bi se građani što više stimulirao da odvajaju. Sad ona priča, dakle, što se tiče kontrole same zbrinjavanja. E sad kažem, znači, da. Što se tiče same, samih modela, u tom smislu neki gradovi idu na najjednostavniji model da kažu, evo, jedan spremnik u višestambenoj zgradi se podijeli po broju stanova, to jest po broju ukućana i onda se naplaćuje. Međutim, to je nešto je naravno moguće u ovako kratkom roku realizirati, ali onda to nije baš pravedno prema onim susjedima u višestambenim zgradama koji odvajaju u odnosu na one koji ne odvajaju, jer će plaćati jednaki udio po broju ukućana. E sad, neki idu na takva privremena rješenja dok ne završe investicije koje su potrebne za neke modele gdje bi se naplatilo, stvarno individualiziralo po kućanstvu u višestambenim zgradama koji volumen su odložili miješanog komunalnog otpada i onda da im se za taj volumen i naplati usluga odvoza. A sad to kažnjavanje, dakle, o kojem se isto već neko vrijeme priča, dakle, pa je li to nužno, s obzirom da zapravo vidimo da navike ljudi se ne mijenjaju. Evo, možemo, kad se prošećemo, dakle, po ulazima, vidimo da se gomile smeće i da u jednu znači, vreću, u jednu kantu ulazi sve, i plastika, i metal, i biootpad. A ima tu nekoliko problema. Prva stvar, znači, nije ideja kažnjavati ljude što ne odvajaju, to jest što puno miješanog otpada zapravo odlažu u ove spremnike za miješani otpad, nego je ideja ih financijski stimulirati da što manje miješanog otpada odlože, odnosno da što više odvajaju. A ideja je da ih se kazni u situacijama kada kontaminiraju otpad koji su drugi građani odvojeno prikupili. Primjerice, kada vi u spremnik za papir bacite neki kuhinjski otpad, nešto što je, ne znam, nekakva rajčica, ono uništi taj papir. I sad svi vaši susjedi koji su to radili da bi se odvojio papir kao vrijedna sirovina koju onda gradska poduzeća mogu prodati, a onda nama je svima u interesu da što više sirovina, što više otpada prodajemo, jer onda usluga može biti jeftinija, odnosno ne mora poskupiti, onda ste vi uništili taj trud drugih susjeda i to je nešto što bi trebalo kažnjavati. S druge strane, i činjenica je, mislim, ako odemo sada, da uvodimo u bilo koju ulicu, ako otvorimo ove smeđe spremnike, pogledamo šta je u njima, sigurno neće biti samo smeđe vrećice za bio otpad. Biće svega i svačega, isto tako i u spremnicima za papir i tako dalje. E sad, postavlja se pitanje, dakle, kako znati tko je zgriješio? Kome naplatiti kaznu? Pa ono što je glavni problem, da bi bilo kakav sustav vezan uz individualiziranje naplate odvoza otpada prema kućanstvima u višestambenim zgradama funkcionirao, to je preduvjet da ti spremnici budu isključivo pod kontrolom svakog obračunskog mjesta, odnosno svakog ulaza u višestambenoj zgradi. Znači da spremnik ne bude na ulici dostupan svima, gdje svako može baciti u njega što god želi. Jer onda kako ćemo naplatiti kaznu? S druge strane, kako ćemo naplatiti bilo kakvu volumen miješanog otpada ako susjed može susjedu ili bilo kako prolazi po ulici ubaciti vrećicu u spremnik i onda će drugi platiti za taj volumen. Ima li dovoljno komunalnih redara? Nema i ne samo za to, nego i za druge stvari. Mislim da nema dovoljno komunalnih redara u gradu Zagrebu, ali to je drugi problem. Ali ono što hoću naglasiti je da ćemo morati tu vidjeti modele gdje su ipak spremnici pod kontrolom vlasnika, suvlasnika višestambene zgrade. I tu sad postoje različite, znači naravno super je tamo gdje su smetlarnici, postoje znači posebne prostorije za spremnike u zgradama, međutim tamo gdje ne postoje morat ćemo ići vidjeti zajedno sa stanarima kako da ti spremnici budu nekako pod njihovom kontrolom, jer inače ovaj sustav neće funkcionirati, ni jedan sustav neće funkcionirati i bit će nepravedno i bit će nezadovoljnih. Kad pričamo o lokaciji odlaganja otpada, je li to Novska kao rješenje? Ne, Novska je jedna od potencijalnih lokacija za kompostanu. Aha, samo to znači? Samo to. Uh-huh. Što se tiče poskupljenja ostalih komunalnih usluga, kakve dakle suzbina recimo ZET-ove karte od 4 kune? A to ćemo razgovarati sa novom upravom ZET-a koji bi trebali, evo to mogu reći, sljedećih nekoliko tjedana izabrati. I nadzorni odbor smo već imenovali, pa ćemo zajedno sa upravom i nadzornim odborom pročešljati poslovanje ZET-a. Znači, činjenica jest da sada su troškovi ZET-a oko 1.200.000.000 kuna. Od toga subvencije za ZET sljedeće godine
u proračunu su čak 900 milijuna kuna. Znači mi 3/4 troškova ZET-a financiramo iz proračuna, a ne iz karata koje građani kupe, niti iz pokaza koje plate. I to je dosta veliki iznos. I on se povećava u zadnje vrijeme, tako da tu trebamo vidjeti koje su tu neracionalnosti u samom sustavu, gdje se može povećati efikasnost da se smanje troškovi, zapravo kako bi se onda smanjila nužnost ili takva veličina subvencija koja trenutno ide iz proračuna. Ali s druge strane ćemo isto tako vidjeti da li je tu potrebno korigirati cijene s obzirom i na činjenicu da sada pojedinačna cijena karte, pa zapravo zbroj tih karata je jeftinije od mjesečnog pokaza, što isto tako ne može biti situacija. Evo, kada govorimo o ZET-u, sutra se održava sjednica gradske skupštine. Mm-hmm. E sada, među amandmanima i onaj HDZ-ov, da se subvencijama ZET-a kompenzira, dakle, smanjivanje stavke za ukidanje mjere roditelj-odgojitelj. Je li tako nešto moguće? Mislim, taj amandman je kao prvo neodgovoran, kao s druge strane i besraman. Posebice način kako su ga danas prezentirali na konferenciji za medije iz kluba HDZ-a, kažu subvencija od 200 milijuna kuna za ZET je tek, kako su rekli, statistička greška. Mislim, 200 milijuna kuna nije malo novca i da mi tih 200 milijuna kuna prebacimo na roditelj odgojitelj, Što bi se dogodilo? Pa ZET bi bio gubitaš automatski, 200 milijuna kuna ne bi mogao isplatiti plaće i ne bi mogao zapravo povući ni novac iz EU fondova kao gubitaš, a želimo povući oko 300 milijuna kuna iz NPO-a za kupovinu novih tramvaja, primjerice. To je nešto što nam je na raspolaganju kao gradu Zagrebu i ništa od toga ne bi mogli napraviti ako ne poravnamo troškove ZET-a. Tako da tu se vidi da zapravo... Pazite, vrlo lako je reći kome treba dati, ali recite vi kome treba uzeti. Znači, nađete vi novca u proračunu gdje ćete onda kompenzirati ovo smanjenje roditeljima odgojiteljima. Koliko je tu, dakle, uprihodio gradski proračun ukidanjem te mjere? Pa znači, to je otprilike taj iznos od 200 milijuna kuna u prvoj godini. Znači, 2022. godini bi bila manje na toj stavci. Sad je ta stavka negdje oko 520 milijuna kuna godišnje. Jeste definitivno odlučili, dakle, oporba traži da povučete tu odluku na sutrašnjoj sjednici gradske skupštine? Nećemo je povući. To je nešto što smo jasno najavili. Rekli smo da ćemo revidirati tu mjeru i revidirat ćemo je. Na način, mislimo da je ovo pravedno. Posebice kad govore oporbene stranke, pa čak i predstavnici roditelja odgojitelja, da je problem da nema dovoljno kapaciteta u dječjim vrtićima. Ali to je isto tako i povezano. Znači, ako ste imali situaciju da zadnjih 5 godina je u gradu Zagrebu izdvojeno za gradnju novih vrtića 115 milijuna kuna, i ne samo gradnju, nego i dogradnju, proširenje kapaciteta, čak i adaptaciju, a za mjeru roditelja odgojitelja je odvojeno 1.800.000.000 kuna, znači 15 puta više nego za izgradnju vrtića, onda imate problem. Znači, nama je bitno brinuti za svako dijete u ovom gradu. Mi moramo kao grad Zagreb osigurati kvalitetni i dostupan predškolski odgoj, odnosno dječje vrtiće u svim kvartovima, a ne možemo ako toliko novca ide na ovu mjeru, demografsku mjeru, koja je imala upitne učinke, budući da se broj živorođene djece u zadnjih 5 godina nije povećao u gradu Zagrebu. Roditelji koji koriste tu mjeru, oni tvrde da imaju već stečena prava. Doista, evo, kakav je taj ugovor kojeg su potpisali? Pa to je isto tako nešto se tako pojavljuje u javnom prostoru što zapravo i ne stoji. Kao prvo, ne postoji ugovor. Što je to? Znači, ne postoji ugovor između grada Zagreba i roditelja odgojitelja. Ono što postoji je rješenje ili zaključak na temelju odluke, a ne zakona. Znači, za neka stečena prava bi trebala postojati nekakav zakon. On ne postoji. Postoji odluka koja se zove čak i odluka o novčanoj pomoći. Tako da tu ne možete govoriti o nekim stečenim pravima sljedećih 15 godina o iznosu koji vam onda mora svaka vlast sljedećih 15 godina, bilo ko došao na vlast, isplaćivati. To je novčana pomoć. To je novčana pomoć. Temelji se na odluci, a ne na zakonu. I ne postoji nikakva ugovorna obveza, ne postoji nikakav ugovor između grada Zagreba i roditelja odgojitelja. Je li to po vama bilo ozbiljno na početku kada se ta mjera donosila? Dakle, bez da su ti roditelji, dakle, potpisivali nekakav ugovor? Pa ne znam, mislim, sve oko te mjere je bilo dosta problematično. Znači, ona je meni od početka bila problematična, još, znači, ona je 2016. godine negdje krenula. I ono što je zanimljivo je da je tada u proračunu izdvojeno
čini mi se 20 milijuna kuna godišnje za tu mjeru. I tada je bio taj iznos za dječje vrtiće 23 milijuna kuna otprilike prosječno. Znači, bilo otprilike isti iznos za gradnju dječjih vrtića i za mjeru roditelj-odgojitelj. Taj iznos za gradnju dječjih vrtića je ostao isti, 23, a ovo je otišao na 523. Znači, mi ove godine 523 milijuna kuna plaćamo za mjeru roditelj-odgojitelj. Znači, eksponencijalno je rastao taj trošak i broj korisnika. A da se, kao što sam rekao, demografski učinak u smislu nove rođene djece u gradu Zagrebu nije povećao. Tako da, iz te perspektive, 2019. godine je grad Zagreb, gradonačelnik tadašnji, predlagao demografsku strategiju grada Zagreba, koja se prvenstveno temelji na ovoj mjeri roditelj-odgojitelj, i ona nije prošla u gradskoj skupštini. Mi smo je tada kritizirali kao oporba, ali kritizirao je i HDZ. HDZ, koji je rekao da mjera roditelj-odgojitelj nije nešto što je nacionalna politika, nego je nacionalna politika povećati broj dječjih vrtića i broj djece u dječjim vrtićima, što je u skladu i sa, by the way, i sa ciljevima Europske unije. I oni su tada glasili suzdržano, mi smo glasili protiv i ta strategija nije prošla. Nakon toga je Ured za demografiju grada Zagreba išao u reviziju te mjere i napravili su i javno savjetovanje i na kraju gradonačelnik u zadnji čas odustao i povukao reviziju. 2020. čini mi se da je to bilo. Tako da tu je bilo od početka jasno da to ne može ostati u ovakvom obliku. Mi smo u programu rekli da ćemo zaustaviti nove prijave, da ćemo napraviti analizu, svu moguću analizu. Jeste li razmišljali, recimo, postepeno ukidati kada ste donosili odluku? Jeste imali opcija ili ste shvatili zapravo da je ovo jedini način? Pa shvatili smo da je ovo nužno, a iz druge strane, šta znači postepeno? Jer od dana kada smo stupili na vlast do dana kada će se smanjiti zapravo naknada, će proći godinu dana. Godinu dana. To niko, znači godinu dana od 4 godine koliko smo mi na vlasti izabrani za ovaj mandat. To nije postepeno. To nije naglo, to hoću reći. Tako da iz te perspektive, a s druge strane, ajmo i ovako. Čim se izglasa, ako se izglasa sutra na skupštini, što vjerujem da hoće ova izmjena odluke, automatski se povećavaju prava u smislu da se može dijete upisati u dječji vrtić, a to je prije bilo zabranjeno, i da roditelji-odgojitelji mogu se zaposliti, što je isto tako bilo zabranjeno. Hoće li biti dovoljno mjesta za djecu? Samo da to završim. Ali te pozitivne učinci mjere idu odmah. A ovo smanjenje naknade novčane, a ne ukidanje, nego smanjenje na 1000 kuna neto, ide tek od svibnja. Znači, pozitivni idu odmah, a negativni idu od svibnja i tu se daje tranzicijski period, znači period prilagodbe na ove negativne efekte. Znači, hoćete reći da ne bi trebalo navalo odmah doći u to je jedna stvar. A s druge strane, i da nije preko noći. Da nije preko noći, nego postoji prilagodba o kojoj smo razmišljali, o nekom periodu tranzicije. S druge strane, ono što je isto tako bitno za reći, je da to nije socijalna mjera. Ona nikad nije ni predviđena kao socijalna mjera. Znači, danas jednaki iznos od gotovo 5000 kuna dobivaju roditelji-odgojitelji iz jako bogatih obitelji i jako siromašnih obitelji. Jednaki iznos. Jesu li korisnici tih mjera, prije svega žene, dakle, na neki način oštećene na tržištu rada u ovom momentu, s obzirom da su, dakle, napustile svoje zanimanje i praktički izašli iz igre? Pa jesu. Jesu li konkurentni na tržištu u ovom Jesu, ali ono što je moje pitanje je, budući da ova mjera postoji 5 godina, što bi bilo da se ona ne revidira? Znači, kako će se vratiti na tržište rada za 10 godina? Jer ako imaju mogućnost do 15. godine djeteta za koje su dobili status roditelj i odgojitelj, kako će se onda vratiti na tržište rada? 50... Znači, sigurno lakše nakon 5 godina nego nakon 15 godina. Tako da iz te perspektive, imajući isto tako i vidu, i naravno i tu smo razgovarali sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje i razmišljamo isto o posebnim programima, nekako i mjerama za zapošljavanje, prvenstveno, ko što kažete, tih žena, jer je 90% slučajeva riječ o ženama koje imaju status roditelj-odgojitelj. Isto tako gledali smo kakve socijalne mjere kompenzacijske možemo napraviti
Ali to ćemo tek znati i onda pojasniti socijalnim kriterijima. Znači onda se gleda dohodovni cenzus, što do sada nije bio slučaj. Ponavljam, roditelj odgojitelj može dobivati taj status i neko gdje drugi roditelj radi i zarađuje možda 20.000 kuna mjesečno kao vlasnik neke tvrtke, a u isto vrijeme da drugi roditelj dobije 5.000 kuna mjesečno od grada. Koje su opcije, rekli ste, kompenzacijske mjere vezano sa Zavodom za zapošljavanje? Dakle, postoji tu opcije za zapošljavanje? Na primjer, u vrtiću recimo, je li jedna od opcija? A sigurno je. I mislim da nedostaje teta. Pa mislim, u tom smislu, tu će sad trebati vidjeti isto dalje, ali za to nam trebaju podaci od korisnika, mjere roditelj odgojitelj, i da vidimo ovaj socijalni. Jer mi nismo, pošto ona nije bila socijalna mjera, mi nismo mogli dobiti po nijednom kriteriju podatke o njihovom dohodovnom cenzusu ili obrazovanju ili nešto slično. Tako da u tom smislu ćemo onda tek sad sa revizijom mjere moći, vjerujem da će one biti zainteresirani korisnici da dobijemo te podatke i da onda sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje zapravo razvijamo programe koji će biti ciljani i za zapošljavanje, ali isto tako da vidimo šta je doista sa nekim slučajima koji će biti socijalno ugroženi. Ali onda se po socijalnim kriterijima dohodovnog cenzusa aktiviraju socijalne mjere i Grada Zagreba, ali i s druge strane države. Jer država isto tako ima i ona prvenstveno vodi socijalnu politiku, ne jedinice lokalne samouprave. Jedinice lokalne samouprave su nadstandard na socijalne mjere od strane države. A s druge strane, ono što želim isto tako reći, da demografska politika kao prvo za nas su i dobri i kvalitetni i dostupni vrtići i škole i stambena politika i tako dalje. Ali s druge strane, ovakav novčani transfer imati na razini samog glavnog grada više manje, nije dobro ni za demografsku politiku ove cijele zemlje, jer jako puno zemlja je jako centralizirana i velike su interne te migracije, znači iz drugih dijelova Hrvatske u Grad Zagreb, a kada još tako potičete zapravo ljude sa većim obiteljima da dolaze u grad, onda time radite depopulaciju drugih dijelova Hrvatske. Kako to može biti dobra demografska politika na razini cijele države? To mora biti pitanje koje rješava država. Evo, mi smo u ovom trenutku upravo završili s prvim dijelom emisije. Poštovani gledatelji, sa zanimljivim temama se vraćamo za koju minutu. Ostanite s nama, vidimo se skoro. Evo nas natrag, poštovani gledatelji, zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević, gost je vaše i naše emisije U mreži politike. Da završimo mi sa vrtićima, 52 milijuna kuna ćete uložiti u vrtiće. Hoće li to biti sve izgradnja, rekonstrukcija, što je sa najmom prostora? To ste isto najavili. Da, znači, kao prvo, kao što sam rekao, 23 milijuna kuna je bio prosječni iznos koji se izdvajao za ukupno gradnju i dogradnju vrtića. Mi ćemo taj iznos dići u sljedećoj godini barem više nego dvostruko, znači na 52 milijuna kuna, što će biti dovoljno da se, da se završi gradnja negdje 3 do 4 nova vrtića sljedeće godine. Ali to je samo isto tako početak investicijskog ciklusa u vrtiće, jer godinu poslije planiramo 8 novih vrtića otvoriti i pripremamo projekte za NPO ukupno u iznosu od čak 800 milijuna kuna u sljedeće 4 godine za izgraditi dječjih vrtića. Samo za NPO, samo za EU projekte. A vidjet ćemo koliko će nam biti na raspolaganju, ali mi ćemo biti spremni. Da povučemo što je s najmom za privremene vrtiće? A što se tiče najma, znači ovo je 52 milijuna kuna u proračunu za sljedeću godinu je gradnja, a što se tiče najma, mi smo prvo predvidjeli 15 milijuna kuna za unajmljivanje privatnih prostora kako bi se privremeno povećali kapaciteti za dječje vrtiće i zapošljavanje novih odgajatelja. Međutim, s obzirom da je došao amandman od kluba SDP-a da se to digne za još 10 milijuna kuna, to smo prihvatili, našli smo neki novac u informatičkoj službi, u informatičkim troškovima u službi gradonačelnika, tako da ćemo to onda dići na 25 milijuna kuna sljedeće godine. Znači ukupno će biti preko, znači, 75 milijuna kuna. Proračun će biti veći za 1.100.000.000 kuna u odnosu na rebalans? Da, mislim, on će biti, kao prvo, on će biti veći, znači znate da je 15 milijardi kuna otprilike ukupni proračun Grada Zagreba, međutim, jedna trećina toga novca je proračun zapravo gradskih ustanova koje se financiraju uglavnom iz države ili vlastitih prihoda. Tako da to nije proračun Grada Zagreba u užem smislu. Kad to maknemo, ostane nam otprilike 10 milijardi i 200 milijuna kuna. To je veće u odnosu na nekakvih 9,5 milijardi kuna za 700 milijuna kuna ako taj gledamo segment proračuna koji je bio ove godine.
i to povećanje, znači dolazi do ukupnog povećanja proračuna i kod ovih proračunskih korisnika jer se diže osnovica za plaće u javnom sektoru, plaće koje isplaćuje država. Tako da zato i kod njih imamo neko povećanje od 400 milijuna kuna, a ostatak 700 milijuna kuna je doista povećanje proračuna grada Zagreba u užem smislu. Samo 700 milijuna kuna ćemo više morati otplatiti kamata, to jest ne kamata nego duga, pardon, sljedeće godine u odnosu na ovu godinu. A isto tako ćemo imati znatno povećanje za obnovu javnih zgrada iz Fonda solidarnosti, čak 520 milijuna kuna. To je znači u isto vrijeme i prihod i rashod i zato se povećava proračun. A s druge strane ćemo i dvostruko povećati iznos za financiranje obnove privatnih zgrada na 160 milijuna kuna. A sad smo imali 80 milijuna kuna i gotovo ništa nismo potrošili jer nije bilo rješenja, baš kao što znate, obnovi zgrada više stambenih niti obiteljskih kuća. Sad sa novim izmjenama zakona očekujemo da to konačno krene od strane ministarstva i fonda i da imamo doista da krene obnova, a onda smo spremni, ono što je naša uloga, da sufinanciramo tu obnovu sa 20% kad govorimo o privatnim zgradama. Tako da ukupno je povećanje na ovom proračunu u užem smislu za 700 milijuna kuna, međutim kada odbijemo ovo plaćanje duga i obnovu, onda zapravo je smanjenje za 7% redovnih troškova. Tako da u tom smislu i ono što trebam isto tako naglasiti je da 300 milijuna kuna po prvi put, a valjda u suvremenoj povijesti Zagreba, je planiran suficit, višak u proračunu. 300 milijuna kuna je višak prihoda, znači u odnosu na rashode. Zašto? Zato što nas je dočekao akumulirani deficit ili manjak od 1.400 milijuna kuna i to se prelilo na kašnjenja u plaćanju grada Zagreba prema gradskim ustanovama, prema privatnim poduzećima kao dobavljačima i da bi neutralizirali taj akumulirani deficit, mi moramo sada akumulirati suficit. Taj deficit se stvarao zadnjih posebice 5 godina. Mi sljedećih 5 godina moramo akumulirati suficit 300 po 300 milijuna kuna kako bi vratili ovo kašnjenje u neke granice normale. Što je s APIS-om? Jer smo samo sa kašnjenjem, to moram reći, kad smo došli, to je bilo nevjerojatno. Znači, gotovo 900 milijuna kuna su bile dospjele neplaćene obaveze prema dobavljačima, gradskim ustanovama i gradskim poduzećima. Mi smo imali situaciju da kad smo došli na vlast da u prvih 6 mjeseci uopće nisu bili uplaćeni materijalni troškovi niti za dječje vrtiće, niti za škole. I sad smo to kašnjenje nešto smanjili, tako da onda smo kasnije kad smo radili analizu i vidjeli da je cijeli konsolidirani dug grada Zagreba čak 8,2 milijarde kuna. To je otprilike na razini jednogodišnjeg proračuna grada Zagreba u užem smislu. Dakle, što je s APIS-om? Hoćete li prodati i kada, za da, koju cijenu? Da, APIS namjeravamo prodati za 350 milijuna kuna državi, to je naš, mi smo manjinski vlasnik, oni imaju upravljačka prava, uglavnom, tako da u tom smislu oni su pokazali načelni interes da ga i kupe. I to je nešto što je, mogu reći što se tiče prihoda, kako su oni povećani. Oni su povećani zbog Fonda solidarnosti, to sam već rekao, od 520 milijuna kuna, oni su povećani isto zbog 400 milijuna kuna većih poreznih prihoda sljedeće godine u odnosu na ovu, zbog BDP-a, projekcija koje su, kao što znate, vrlo optimistične i dobre za Hrvatsku, a onda i za grad Zagreb. I s treće strane imamo izvanredne prihode zbog prodaje imovine, kao što je APIS, udio u APIS-u, ali isto tako i prodaje nekih zemljišta, poput zemljišta u Blatu, poput zemljišta u Mandlovoj, poslovnih prostora u iznosu od 160 milijuna kuna, isto tako prodajemo. A što je sa Zagrebčankom, Gredeljom, Paromlinom? Što se tiče Paromlina, tu primarno smo vidjeli to za da se nastavi projekt gradske knjižnice i da se to financira iz sredstava Europske unije, odnosno iz ITU mehanizma, da budem precizniji. Što se tiče Gredelja, tu je potrebno jedna znatna projektno-planska dokumentacija, natječaj, jedan novi urbanistički plan uređenja koji bi definirao na koji način se može i javne sadržaje i komercijalne sadržaje i u kojoj mjeri na tako velikom prostoru u etapama i fazama zapravo realizirati. Što se tiče Zagrebčanke, to je nešto što definitivno razmišljamo i da prodamo, ali to nije realno sljedeće godine. Budući da je potrebno završiti isto tako urbanističke planove uređenja, još i neke studije i tek onda bi mogli ići na eventualnu prodaju. Tako da to je nešto što isto tako želimo biti realni. Nismo htjeli staviti, znači moram podsjetiti,
Ovo, prošla vlast je stavila u proračun prodaju ta tri zemljišta fiktivno od 1 milijardu kuna i time je pokrpala proračunsku rupu koju su nama ostavili. Mi nismo htjeli stavljati u prihode sljedeće godine nešto nije realno. Je, jedan od projekata u kojem... Ako mogu reći, to je upravo bila ideja amandmana Milan Bandić 365 sutra koji će biti, o kojem će se glasati, da se nabavi novac za roditelje odgojitelje od prodaje opet iste te Zagrepčanke, Gredelja i Paromlina, koji, kažem, nije realno, čak i da hoćete prodati, ne možete to prodati u godinu dana. I to je isti tri koji su već jednom napravili za 2021. godinu. Sad su htjeli, znači to njima ne znam, ko da... Mislim da igraju... si jako ne ljuti amandman i... Pa ne, dakle, pa ne, mislim, meni je to Milan Bandić, potpuno... A i HDZ-ov amandman. Pa, to sam već rekao što se tiče HDZ-ovog amandmana, što se tiče Mostovog amandmana, on je bio podnesen čak i nakon roka, ali smo dio tu, ali jesmo dio njihovih amandmana usvojili, iako su bili podneseni izvan roka, to jest ići ću ja onda sa amandmanom kao gradonačelnik da se poveća iznos za pomoćnike u nastavi, da se satnica poveća za 20%. Mi smo im već planirali u proračunu povećati za jedan manji iznos. To govorimo s 25 na 30 kuna. Da. I to je Mostov prijedlog. Mostov prijedlog, ali mi smo imali već prijedlog da ide na 27 uh-huh. kuna jer nismo htjeli, nismo znali da li ćemo dobiti novac iz Europskog socijalnog fonda uh-huh. kao i ove godine za pomoćnika u nastavi. Riječ je o više desetaka milijuna kuna, međutim, kažem, odlučili smo malo tu riskirati i mislimo da je to primjereno da im se doista poveća ta satnica i zato smo odlučili prihvatiti taj prijedlog Mosta. Ne formalno, jer ćemo ići formalno kao naš amandman, ali mislim da je red reći ako su oni to predložili, da ćemo je to i usvojiti. Most je danas na konferenciji za medije konstatira kako to je prva njihova konkretna stvar koju su učinili u smislu pobjede. Ja sam rekao već, mislim, mogu to reći kao oni kao pobjeda, ja sam već rekao sve što dođe konstruktivno i korektno od strane oporbe da ćemo mi podržati, tog će se držati. Pa čak i kažem, i formalno neće biti njihov amandman usvojen, ali njihov prijedlog u suštini, da, ono, bit će kao naš prijedlog, ali reći ću da je to njihova ideja. Sljemenska žičara, dakle nešto što gledamo praktički odavno dovršeno, hoćemo li se ove zime uopće moći voziti s tom žičarom? Govorilo se čak da postoji mogućnost da će biti otvorena do Božića, ali šanse gotovo nikakva. To je rekao ministar prometa optimistično nakon sastanka koji smo imali i doista imali smo dobar sastanak i Ministarstvo zdravstva i Ministarstvo prometa i Državni inspektorat i Grad Zagreb. Da se konačno riješi taj problem, evo godinu dana žičara nije otvorena. Projekt vrijedan 700 milijuna kuna. Da, koji ne troši i dalje novaca, ne ostvaruje nikakve prihode i to na leđima Zeta. Koliko, ajmo reći, na mjesečnoj razini troše grad? Ne bi sad rekao da ne kaže neku pogrešnu. To su veliki iznosi. A jesu, mislim, oni se nakupe, akumuliraju se. Ona je definitivno mrtvi kapital grada Zagreba. A mogli bi ostvarivati prihode, mislim, mi plaćamo ratu kredita, digli smo grad Zagreb digao kredit pola milijarde kuna. Što je sporno u ovom trenutku da se ta žičara ne problem može otvoriti? Buka. Znači, ona je dobila sve 7 uporabnih dozvola od 8 potrebnih, ali nije dobila onu vezanu za buku. Čije je to pogreška? Je li to propust nečiji? Ha, propust je definitivno, mislim, sad možemo gledati da li je propust projektiranja, da li je problem u interpretaciji uopće pravnih propisa koji definiraju te standarde i tu ima dosta nekih nejasnoća i nesuglasica oko toga da li je žičara prometna infrastruktura. Zdravo razumski bi svako rekao da je, zato što prevozi putnike, Z kao gradska firma za javni prijevoz je investitor tog projekta, naravno, ono, što bi drugo bilo nego prometna infrastruktura. Međutim, tu smo upali u neke pravne zavrzlame i sada se te pravne zavrzlame sa državom nekako pokušavaju razriješiti. Ja sam isto optimističan da će to biti uskoro. A sad... Imate li kakav odgovor sumnju da ste prije par godina podnijeli kaznenu prijavu protiv nepoznatog počinitelja? Nemam. Nije baš ni prije par godina, mislim da je to bilo negdje krajem prošle godine. Aha. Ako se ne varam. Da. Mislim da je tako, krajem prošle godine. Zapravo, malo više od prošlog godinu dana, jeste mi bili gost prije godinu dana u emisiji, pa mi se čini da je to ipak bilo ranije ovoga. A dobro, onda je neki godinu dana tako prošla, ili malo više od godinu dana, okej. Okay. Uglavnom, znači, nikakvih informacija nemate po tom pitanju. Ovoga. Inače, u kojoj fazi preustroj gradske uprave i plan smanjenja gradskih ureda? Od prvog kreće, stupa na snagu. Znači, danas ima 27 ureda, od 1.1. će ih biti 16. Uh-huh. I to je... Što je s djelatnicima koji rade još uvijek u tim uredima? Ulazi u, znači, ono, više ureda, spaja u jedan ured. Uh-huh. Naravno,
vidjet ćemo onda kasnije u sistematizaciji da li tu možemo napraviti neke racionalizacije, i svakako isto tako ćemo gledati kako da bude efikasnije uopće upravljanje. Mislim, samim činjenicom, da budem skroz iskren, samo što će biti ne više 27 pročelnika nego 16 će nama olakšati posao koordinacije. Jer, mislim, probajte zamisliti da imate 27 ministara. Pa nema vlada 27 ministara, ima ih puno manje, a kamoli i grad. Dok ih sve skupiš na jednom mjestu. Pa da, mislim, i radi korone nije to lako. Nije lako naći prostor, a da se poštuju sve mjere. To ispadne jedno malo javno okupljanje, da se kupi cijeli kolegij. Što je s holdingom? Dakle, što tako se da promijenilo? To stupa na snagu prvog. Mogu reći, evo, da će uskoro ćemo izabrati pročelnike na javnom natječaju koji je raspisan kad je već je. Za one urede koji se ne mijenjaju po zakonu. Postoje neke koje nismo ni mogli spajati sa drugim uredima, a nakon prvog možemo onda raspisati natječaj za sve pročelnike, za ostatak pročelnika, jer onda nakon toga stupa na snagu ta odluka i onda imamo nove urede i nove pročelnike možemo izabrati. Mislim, moram reći da cijeli proces vjerojatno sa svih 16 pročelnika, odnosno 15, jer stručna služba gradske skupštine gledam kao izdvojen iz gradske uprave. Mislim da je to više stvar gradske skupštine, a ne gradonačelnika. I ne želim se tu miješati, iako bi mogao, ali ne želim. U tom smislu bit će tragično, ali vjerojatno će biti potrebno godinu dana od kad smo došli na vlast da izaberemo svoje pročelnike. Ja mislim da je to apsolutno tragično u ovom pravnom okviru, da vi zamislite da postanete premijer i da naslijedite ministra iz stare vlasti i da vam je potrebno godinu dana preustroja i različitih svih mogućih manevara i onda natječaja koji imaju svoje procedure, testiranja, intervjue, preispitivanje diploma, potvrde o nekažnjavanju koje dobivate od državnih institucija, sve rokove, žalbene i tako dalje. I onda tek nakon godinu dana imate svoje pročelnike. Mislim da je to... Samo kratko, što s holdingom? Dakle, što ste to promijenili u ovom periodu koliko ste gradonačelnik i koji su daljnji planovi? Pa promijenili smo kadrove, promijenili smo način kako se ponaša isto tako prema otpadu, prema javnim nabavama. Gledamo kako da što više poslova radi holding, a ne privatna poduzeća za one poslove koje holding ima kapaciteta. Tako da, naravno, raspisali smo javni natječaj za upravu, sva četiri člana, znate da smo četvrtog člana nedavno izabrali isto tako na javnom natječaju, sva četiri člana su došla iz, zapravo iz privatnog sektora, izabrani su na javnom natječaju, niko od njih nismo znali, ni ja ni moji zamjenici prije, oni se međusobno nisu znali, doista smo izabrali najbolje ljude na javnom natječaju kao što smo i obećali. Zagrebački SDP. I oni su raspisali dalje natječaje za voditelje podružnica, i ti natječaji su sada četiri voditelje podružnice su imenovana na javnom natječaju, ostatak javnih natječaja je u tijeku. Zagrebački SDP dobio je novog predsjednika, riječ je o Viktoru Gotovcu. Hoće li to nešto promijeniti odnosno između Zagrebačkog SDP-a i stranke Možemo? Pa ne vidim da ste partneri. Pa ne vidim da će se išta promijeniti. Do sada smo dobro surađivali, moram to reći. Imali smo jasni koalicijski sporazum sa jasnim točkama što trebamo zajedno ostvariti u ovom mandatu i toga se držimo i u ovih prvih 6 mjeseci. Nekad mi se čini kao da je prošlo puno više vremena nego što jest. Prošlo je samo 6 mjeseci od kad smo došli na vlast. A s druge strane, kažem, dobra je suradnja i imamo doista priliku da u sljedećih 3,5 godine grad Zagreb konačno stabiliziramo, unaprijedimo, da on doista pruža kvalitetne javne i komunalne usluge svojim građanima, da ne bude više grad slučaj korupcije i nepotizma i čega sve ne. Mislim, sjetite se da kad sam došao na vlast, pročelnici su bili uhićivani u roku 3 tjedna. Mislim, to su stvari koje doista ne bih htio da se desi u nijednom gradu. Imate vi u trenutku svoje ljude sada, praktički, s kojima lakše možete komunicirati na dnevnoj razini? Pa mi se trudimo, naravno, surađivati sa svima. Znači, naslijedili smo upravo 3200 zaposlenika, naravno, i s njima moramo raditi. A pročelnike, kažem, ćemo izabrati na javnom natječaju, međutim, što se tiče, i tu stvarno mogu reći da ima, naravno, ljudi s kojima bolje surađujemo,
stvarno idealno surađujemo i mislim da super rade svoj posao, da su profesionalni, da su kompetentni, a ima oni s kojima malo loše surađujemo, ali to ćemo sve riješiti s vremenom. Evo još samo 5 minuta do kraja emisije. Gotovac, dakle Viktor, novi šef zagrebačkog SDP-a, želi vraćanje Trga maršala Tita. Slažete li se s time, samo kratko? Pa rekao sam već da sam bio protiv toga, protiv preimenovanja kad sam bio zastupnik u gradskoj skupštini, ali sam isto tako rekao u kampanji da nam to nije prioritet. Pored svih ovih problema u kojima je grad Zagreb trenutno, međutim da ćemo sa koalicijskim partnerom, to jest sa SDP-om, razgovarati o toj temi kao i svim drugim temama. Gotovac također želi da Aleksandra Zec dobije ulicu ili trg, hoćete li to podržati? Pa isto sam rekao i jučer da ćemo i o tome razgovarati. Jučer sam bio na komemoraciji kao prvi gradonačelnik grada Zagreba. Još jednom ponavljam, mislim da je tragično da je trebalo proći čak 30 godina da predstavnik grada dođe na to mjesto stradanja i da oda počast nevinim žrtvama. I u svakom slučaju intencija ove vlasti je da se komemorira takve događaje kako oni ne bi otišli u zaborav i kako bi se nikad ne bi ponovili u budućnosti. U tom smislu, mislim, jednostavno, naravno, nama je žrtva žrtva. Naravno da smo komemorirali i žrtve u Vukovaru i bio sam i na Ovčari i odao počast žrtvama, ali jednostavno situacija gdje imamo nevino pobijenu obitelj Zec, gdje znamo sve što se dogodilo, znamo ko su počinitelji, oni su priznali zločin i nitko za to nije odgovarao, je situacija koja je sramotna u povijesti ovog grada i to treba jasno moći reći i mora i odat počast žrtvama. Što se tiče obnove od potresa, kada će se ta cijela priča ubrzati? U ovom trenutku to još uvijek jako sve sporo ide. Mi smo napravili sve što smo mogli od strane grada Zagreba da se to dogodi. Mm. I znate da po zakonu ministarstvo je to koje izdaje odluke, odnosno rješenja o obnovi, a fond je taj koji ih provodi. Mm-hmm. Grad Zagreb je tu da pomogne na neki način i to i radimo, da sufinanciramo obnovu. A čak smo pomogli i sa svojim zaposlenicima koje smo ustupili i ministarstvu i fondu, ponudili asistenciju u rješavanju imovinsko-pravnih pitanja, katastra, legalizacije, bespravne gradnje i sve, čemu sve ne, ali nažalost nismo mi ti koji vodimo obnovu i evo, ja se nadam sada sa ovim zakonskim okvirom koji barem je riješio pitanje financiranja, da je to sada u potpunosti javno financirano, kad govorimo o konstrukcijskoj obnovi, što treba uvijek se naglasiti, a ne o cjelovitoj obnovi, to znači da onda više barem nema sporova za onih 20% koji su građani trebali sufinancirati, u kojem omjeru u više stambenim zgradama je to potrebno napraviti. Evo, što se tiče adventa, tu su ljudi podijeljeni, nekome se sviđa ovako manja priča, dok drugi kažu kako im je ljepše bilo to proteklih godina, dakle više kućica ovoga. Znači li manje kućica i znatno manje novaca u gradski budžet? Evo, danas je Miroslav Škoro kazao kako je grad mogao trostruko više novca uprihoditi da ste ostavili sve kućice. Mislim, uvijek mi je smiješno kad Miroslav Škoro govori koliko se moglo zaraditi na kućicama. On sigurno dobro to zna, budući da je imao kućice i u onom starom sistemu, a znamo kako se tada dodjeljivalo kućice. Mi smo htjeli prekinuti tu praksu, napravili smo javni natječaj, to jest promijenili smo odluku koja je dobila, jednoglasno je prošla u gradskoj skupštini od strane svih zastupnika, svih političkih opcija, da to ide na javnom natječaju. Definirali smo broj kućica s obzirom na pandemijske uvjete. Ja ću vas podsjetiti da prošle godine nije bilo ni jedne kućice. Ni jedne. Procijenili smo da će sa pandemijom, nažalost, stvari neće nestati i onda smo išli na neku kombinaciju, znači neki balans, znači ne da ne bude ni jedna, ali da ne može ni biti, nažalost, 210 koliko ih je bilo 2019. godine. Tako da u tom smislu išli smo na trećinu kućica, tako da se može i u prostoru lakše poštivati epidemiološke mjere, inače bi imali problema sa nacionalnom stožerom i poštivanjem mjera. S treće strane, unatoč tome što tri puta manje kućica, pošto su one išle na javni natječaj i licitaciju, i sa tri puta manje kućica su prihodi grada znači veći, čini mi se, za neki 3 ili 4 puta. Tako da, unatoč tome. Mm-hmm. Bolnica Blato, priča dakle, koja se u jednom trenutku pokrene pa stane opet, se ništa ne govori o toj bolnici zapravo. Pa govori se sad dosta i imali smo sastanke na tu temu i novi će sastanak biti baš u Ministarstvu zdravstva. Zna li se nešto novo? Tjedan. Pa zna se novo u smislu da država definitivno ide u tu investiciju. Do sada je to trebalo biti zajedno sa gradom.
I tu je grad, mislim da je bacao klipove po taj projekt u zadnje 4 godine, jer mislim da se htjelo, da se borilo oko toga ko će kontrolirati zapravo s tim projektom i tom bolnicom. I mi smo na neki način, s obzirom da je većinski investitor u svakom smislu država, nekako odlučili da se s njima dogovorimo i da prodamo to zemljište u Blatu i da tamo krene konačno prva faza, to je nacionalna dječja bolnica. Hoće biti rušenje ovog postojećeg objekta ili znali se nešto? To je objekt pored, to je zapravo zemljište pored. Aha. I to bi bila prva faza, tako da nekako se još i dalje vode rasprave oko toga da li će se koristiti postojeći objekt ili ne, ali ova prva faza bi mogla ići odmah. To je investicija, čini mi se, od nekih čak 2 milijarde kuna. Dobar dio toga bi se mogao povući iz EU sredstava, međutim, ono što je gradu bitno nije da li će to biti gradska bolnica ili državna bolnica, nego da postoji ta bolnica u Novom Zagrebu. Načelno, kada bi mogla biti završena? To je do države, ali sigurno je to projekt od nekoliko godina. Ali, s druge strane, recite mi jednu novu bolnicu u gradu Zagrebu koja je izgrađena u x godina. Da. Tako da u tom smislu konačno, znači s naše strane što se tiče grada, a to možete pitati Ministarstvo zdravstva, mi ćemo biti apsolutno konstruktivan partner da se konačno ta bolnica izgradi. Jer još to Novi Zagreb apsolutno zaslužuje. Evo, na samom smo kraju emisije, suradnja sa strankom Centar i splitskim gradonačelnikom Puljkom, da ili ne? Pa mi surađujemo u smislu kao gradonačelnici. Jasno, a da će doći do političke suradnje na razini države? Pa kažem, znači, surađujemo kao gradonačelnici, dosta se često čujemo da se konzultiramo oko nekih stvari, imamo slične probleme, ne baš iste, ali slične. Međutim, nismo razgovarali o nikakvoj izbornoj suradnji, ako to me pitate. To si pitan, znači da. O tome nismo razgovarali, ovako surađujemo kao gradonačelnici. Mislim da ima dosta, još se uglavnom bavimo svojim lokalnim temama i mislim da teme još parlamentarnih izbora nisu došle na red. Mislim da ima dosta vremena do tada. Iz neke strane mi je drago da imamo toliko, da imamo sad taj jedan period bez i lokalnih izbora, europskih izbora, predsjedničkih izbora, parlamentarnih izbora, jer je ovo sad jedan period gdje možemo surađivati na različitim razinama sa različitim političkim opcijama, da ne mora se niko kalkulirati zbog izbora i da možda možemo napraviti konačno neke iskorake koje su potrebne i u ovom gradu i u ovoj zemlji. Evo, gospodine Tomašević, hvala vam što ste bili gost od jedne emisije u Mreži politike. Inače, ovo mi je prvi format od sat vremena nakon što ste postali gradonačelnik, ili točno? Pa mislim da od sat vremena, baš kao sat vremena, jest. Jedan je bio sličan, ali mislim da je ovo duži. Eto, hvala još jednom i vama, poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Naravno, ponovno smo s vama za tjedan dana. Laka vam noć.